Želim hvala na praćenju ove naše predsjednice konferencije. Danas ćemo govoriti o četiri teme. Dakle, evo, ja ću krenuti sa prvom. Stranka demokratske akcije pozdravlja novi pristup Europske unije prema Bosni i Hercegovini u procesu približavanja naše zemlje toj asocijaciji. Samo odgovornim i ozbiljnim pristupom Europske komisije te odgovornim i ozbiljnim pristupom domaćih snaga moguće je prekinuti višegodišnji zastoj Bosne i Hercegovine na putu prema euroatlantskim integracijama. Smatramo da Bosna i Hercegovina treba da ima poseban tretman kao najveća žrtva agresorskih ratova na Balkanu od 1991. do 1995. godine. Mišljenja smo da je potrebno osmisliti poseban pristup u integracijama Bosne i Hercegovine i u NATO savez. Prijemom Bosne i Hercegovine u Europsku uniju i NATO savez definitivno će biti pokopane veliko državne težnje na štetu Bosne i Hercegovine i kompletan region Zapadnog Balkana će ući u period stabilizacije. Stranka demokratske akcije ostaje opredjeljena za zajednički pristup svih probosanskih stranaka u okviru koalicije 1. mart za opće izbore 2014. godine na području Republike Srpske. Pozivamo sve političke stranke koje se bore za izgradnju cjelovite i demokratske države Bosne i Hercegovine, kao i za ravnopravnost svih građana na cijeloj njenoj teritoriji, da pristupe ovoj koaliciji. Jedino na ovaj način je moguće izbeći raspanje glasova zbog izbornog praga. U okviru ove koalicije, osim izbora potpredsjednika Republike Srpske, moguće je izabrati najmanje dva poslanika iz Republike Srpske u parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine, te znatno veći broj poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske od sadašnjeg broja, koji bi tu koaliciju učinili relevantnim faktorom kod izbora Vijeća naroda i vlade Republike Srpske. Sada ćemo nekoliko rečenica reći o smjeni ministra gospodina Fahrudina Radončića. Dakle, Fahrudin Radončić će ostati upamćen po tome da je u njegovom mandatu ministra sigurnosti gorjela zgrada predsjedništva Bosne i Hercegovine, koji je, evo, osvrnući se i na intervju u Zagrebačkom večernjem listu, nastavlja, dakle, svoju prljavu kampanju protiv države Bosne i Hercegovine. Ovaj lažni zaštitnik bošnjačkih interesa ne samo da ne prihvata svoju odgovornost za nečinjenje i postrekavanje haosa i nasilja u državi, nego ide i korak dalje, pa opravdava paljenje zgrade predsjedništva Bosne i Hercegovine. Namireći se sa smjenom sa pozicije ministra koji mu je državni parlament izglasao dvotrećinskom većinom, sve nervozniji Radončić brutalno nasjeće i na samog rahmetli Aliju Izetbegovića, prvog demokratski izabranog predsjedništva na svoje zemlje, tvrdeći da je paljenje predsjedništva paljenje ere starije i mlađeg Izetbegovića u bošnjačkim glavama. Niko, čak ni najveći neprijatelj Bošnjaka i države Bosne i Hercegovine, nije nikada izgovorio ovakve monstruozne uvrede, udarajući na temeljne vrijednosti zemlje i naroda. Stranka demokratske akcije kao temeljna bošnjačka stranka neće dozvoliti nikome, pa ni Radončiću, da dovodi u pitanje i vrijeđaju najveće ličnosti i vrijednosti našeg naroda i države Bosne i Hercegovine. Alija Izetbegović je naš neupitni historijski vođa, lider koji je priznao cijeli svijet, koji je najzaslužniji za ono što danas ima. Slobodnu, suverenu, međunarodno priznatu demokratsku Bosnu i Hercegovinu, punopravnu članicu Ujedinjenih naroda i na putu ka euroatlantskim integracijama. SDA poziva i sve patriote i časne ljude iz stranke Fahrudina Radončića iz SBB-a da se ograde od užasnih tvrdnji svog očito politički izgubljenog predsjednika stranke. I na kraju, Stranka demokratske akcije upućuje iskrene čestitke
SDA Sandžaka i Sulejman Ugljaninona postignutom izbornom rezultatu na parlamentarnim izborima u Srbiji. Ukoliko imate pitanje, izvolite. Znači, nažalost, bez televizija na parlamentu mi niko nije htio odgovoriti da li SDA ulazi u parlamentarnu većinu, u savjet ministara umjesto SBB-a ili ćete ostaviti da SDP zastupa sam interese Bošnjaka, bošnjačkog naroda? Stranka demokratske akcije nije pokrenula smjenu ministra sigurnosti da bi dobila jednu ili dvije fotelje u vijeću. Ministara Bosne i Hercegovine, procedura smjene ministra sigurnosti je pokrenuta zbog nečinjenja i opravdavanja haosa u Bosni i Hercegovini i zbog paljenja zgrade predsjedništva Bosne i Hercegovine. Znači li to da sad samo SDP u suštini zastupa interese bošnjačkog naroda u savjetu ministara? Za sad je tako. Vjerovatno će tako i ostati. Da li imate još pitanja? Koga će SDA podržati za ministra sigurnosti, da li znate? I da li ćete možda to biti vi? Pa, evo dakle, malo ću izaći iz okvira današnje preskonferencije i odgovorit ću lično, dakle, na to pitanje. Predsjednik SDP-a, gospodin Lažumđija, je lično pokrenuo proceduru smjene ministra sigurnosti su mene i gospodina Ibrahimovića. Ne pada mi na pamet da ponovno sjedim dakle, u vijeću ministara gdje sjedi predsjednik SDP-a gospodin Lažumđija. Dakle, o ostalima neću govoriti. Da li imate još pitanja? Interesuje me povlastica Zvana Bijelih-Ljep koje su se odrekli niži nivoj vlasti. Zašto to nije urađeno na državnom nivou? Vaše mišljenje, ako može. Pa, donošenje, ili znate dakle, kakav je način donošenja odluka na državnom nivou i način glasavanja odluka i zakona. Dakle, morate imati većinu i morate imati dvije entitetske većine. Ukoliko jedno od toga nemate, onda ne možete donijeti bilo koju odluku, bez obzira na inicijative, dakle bilo koje stranke, pa i stranke demokratske akcije, ukoliko nemate taj okvir za donošenje odluka, onda takve odluke obično propadnu. Dakle, ako mogu sa ovog mjesta uputiti ponovni poziv svim političkim strankama koje mogu donijeti takvu odluku u parlamentu Bosne i Hercegovine, da je donesu i da definitivno je takav oblik plaćanja, dakle, onih koji odluze pozicija na državnom nivou, dakle, prestane. Ako nemate više pitanja, onda završavamo konferenciju za medije. Hvala. Hvala vam.